Mirovine, koliko bi i kada trebale biti usklađene, što će to značiti za one koji koriste mirovine po takozvanim posebnim propisima, koliki se budžet planira za mirovine ove godine, to je dio tema o kojima razgovaramo sa Silvanom Hreljom, saborskim zastupnikom Hrvatske stranke umirovljenika. Gospodine Hrelja, dobro vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama, svim cijenjenim gledateljicama i gledateljima i hvala na pozivu. Imamo puno brojki, proći ćemo kroz njih, ali prvo vas moram pitati, s obzirom da ste i u Saboru i da pratite ove posljednje događaje, je li ovo što se objavljuje ovih dana za vas tema koja nema značaja ili o kojoj se ne bi trebalo razgovarati i analizirati u javnosti? Razgovarati je i analizirati u javnosti se može sve, definitivno, ali relevantno je to što će istražni organi dokazati. Kad to bude činjenično stanje rečeno, onda se može i odlučivati. Do onda je samo to otprilike bura u čaši vode. Vidite li bilo kakvu ozbiljnu razliku između prepiske koja je objavljena sa bivšim ministrima Miloševićem i Aladrovićem i ove prepiske koja je objavljena ovih dana? Iskreno rečeno ne, ali to ne znači da istražitelji ne vide razlike. To nije u našoj moći jer nemamo tu informaciju. Prema tome, vjerujem u taj sustav državnog odvjetništva i vjerujem u njihove istražitelje. Sad, što će se pokazati, to ćemo vidjeti. Ali za sada, mislim, država mora funkcionirati dok se to ne dokaže. S obzirom da ste i dio parlamentarne većine, je li ovo problem za parlamentarnu većinu? Pa neugodno je, vrlo je neugodno svima i onima koji su prozvani i nama koji slušamo to sve skupa, ali neki put se mora stisnuti zubre, pretrpiti sve ovo i biti fokusiran na određene rezultate, na određene ciljeve. Jeste li bilo na tom zadnjem sastanku parlamentarne većine? Premijer tvrdi da su tamo svi koji su upleteni u ovu aferu i glasnogovornik i šef ureda govorili o tome. Jesu li vas uvjerili da tu nema ništa sporno? Pa svi su dali svoj stav. Niko od članova vladajuće koalicije, odnosno parlamentarne većine, nije postavljao dodatna pitanja niti javno posumnjao i prema tome tako je ta rasprava i završila. Dakle, nitko nije postavio ni jedno jedino pitanje nakon nikakva svega dodatna pitanja jer su bili iscrpni u razgovorima. To sve što je rečeno djeluje vrlo realistično, a sad kažem... Realistično ili neugodno? Rekao sam, njihova priča djeluje logično, ajmo tako reći, a da je neugodno, uvijek je neugodno o tome priča, da je nečija poruka izašla u javnosti, da ga na neki način optužuje ili inkriminira, mada se to ne može reći do jasnih istraga. Samo još jedan detalj, s obzirom da se sada mijenja cijeli narativ i da se kaže da je to uobičajeno da se prosljeđuju poruke u kojima se želi pomoći ljudima. Prosljeđujete li vi kao saborski zastupnik ministrima poruke u kojim se recimo traži neka pomoć ili pojašnjenje bilo kojih događaja koji su vezani uz vaš krug poznanika ili prijatelja? Pa ne, s obzirom da se bavim većinom sa umirovljenicima, nemaju potrebe za nikakvim zapošljavanjem, ali sigurno šaljem poruke u kojem upozoravam ministre na nelogičnosti, nefunkcioniranje određenih sustava itd. I to vrlo otvoreno. Tako da ja nemam s tim problema, mogu pogledati moj mobitel koliko god hoće i kogod hoće. Da. No, dakle, ovdje govorim o tome da se neko vama osobno požali da nije dobio zadovoljavajući odgovor, poziciju u ministarstvu, u državnim tijelima, što biste tada učinili? Da bi naravno nadležno ministarstvo proslijedio ili nadležnoj instituciji proslijedio SMS-om, mailom ili bilo kako poruku da mi pojasne situaciju. Zašto je to tako? To je i naše pravo zastupnika da tražimo, jer nama gdje onda granica između utjecaja i moći koja može proizvesti iz činjenice da je riječ o saborskom zastupniku ili članu vladajuće koalicije koji ima određenu moć u odnosu na ostatak ljudi u zemlji koji takvu moć nemaju?
Ali i ostatak ljudi koriste tu moć zastupnika i obraćuju se zastupnicima da im pomogne. Ne, govorimo o tome da vi kao zaporski zastupnik takve poruke nekome prosljeđujete i tražite intervenciju. A to je tako. Mi smo izabrani i tu intervenciju tražimo u ime nekoga koji nam se obratio. Zato su nas ljudi izabrali. Ja ne vidim tu neki problem, osim što mi smo unaprijedili brzinu komunikacije putem ovih medija, putem SMS-ova. Kažete, SMS-ova, to je tako. Želite reći da je normalno da ljudi koji su na pozicijama imaju utjecaj i moć, prosljeđuju poruke kojim se traži rješenje nekih problema ili mislim da to nije zapošljavanja. To je utjecaj da se stvari riješe, a ne utjecaj i moć. Ja ne mislim da imam neku preveliku moć, ni osobno, ni kao saborski zastupnici, da imaju neku moć da oni mogu riješiti, jer nije u njihovom opisu poslova i dužnosti nije to da oni mogu to napraviti, ne, i da mogu nekoga prisiliti. Taj drugi neko uvijek odlučuje u izvršnoj vlasti, hoće, neće i tako dalje. I da li će odgovoriti onako kako treba. Čini mi se da vi ništa ne vidite sporno u činjenici da ljudi koji imaju moć i mogu trgovati utjecaj. Vi ste, pretpostavljam, jedan od ljudi koji ima, recimo, direktnu komunikaciju sa predsjednikom vlade ili ministrima. Da. I to je po meni normalno da imamo. Na kraju krajeva većina i po klubovima i u vladi i po institucijama su umreženi, jel? Telefonima i imaju nesmetanu komunikaciju, bilo da se radi o samom dnevnom redu, o temama, bilo da se radi o određenim drugim situacijama, o pozivima na sastanak. I da, to je tako. To je današnje vrijeme. Ja tu stvarno ne vidim ništa sporno. Čini mi se da javnost u tome vidi puno spornih i zato zapravo razgovaramo o svemu. Javnost je kivna na sve ono što ih muči. Mislim, ja mogu se pravdati 10 puta da ja to nikad nisam koristio, ali meni opet neće vjerovati jer sam dio političkog establishmenta. Ne govorim to zato što je, netko je zaposlen, zove se Niko. Što mislite, kako se osjeća netko koji isto, recimo, bio na tom javnom natječaju, javio se za taj posao i postao je nitko poslije takve odluke u kojem se prema sugestijama koje se šalju putem SMS poruka netko zaposlen? Naravno da je teško, ali ima pravo poništiti taj natječaj, tražiti poništenje tog natječaja i sve ostalo. Mi se previše u ovoj zemlji previše mirimo sa postojećim stanjima i nismo spremni dignuti bunu, osporiti natječaj i tako dalje. Pomirimo se, i sve ide tako kako ide. Sigurno da je dobro. Ne čini li vam se da oni koji se pobune završe kao zviždači, koji izgube posao i skloni su zapravo da ih se tada dovede na rub egzistencije? Pa gledajte, ja sam bio i kolovođa i bunđije i vodio prosvjede i na ulici i tako dalje. I nije mi se ništa u životu dogodilo ako sam se borio za prave stvari. Prema tome, ne možemo na osnovu jednog čovjeka koji je kao žvižgač loše završio suditi sve i reći mi se nećemo boriti. Treba se boriti za pravičnost natječaja, za zapošljavanje po sposobnostima i po svemu, a to ne može napraviti jedan čovjek. A toga, hvala Bogu, u Hrvatskoj, nažalost našu, ima od najmanje općine do države. Svega ovoga, i ovo društvo je kontaminirano tim načinima i zapošljavanja i utjecaja i svega, i naravno da se moramo mijenjati od školskog sustava do vrha, ali to ovisi o građanima i koga će izabrati. Ne ovisi li to o odlukama vlasti i institucija i posebno pravosudnog sustava da sve takve primjere koje se pojave u javnosti procesuira i istraži? Točno. I ja... A događa li se to po vašem sudu ili ne? Pa događa se, predugo traje, nemamo ništa konkretno i trakavica će se nastaviti. Nažalost, ja sam u toj priči, ali znam da se ništa epohalno neće vrlo brzo dogoditi. I da sad imamo ostavku vlade i nove izbore, opet bi se ova priča ponovila za 6 mjeseci. Dobro, idemo na temu mirovina. Jedna od stvari koje se događa su i usklađivanja mirovina. Idemo najprije pogledati jedan pregled o tome kako su mirovine rasle, i to od 2017.
do planirano 2025. Pa molim da pogledamo zajedno te brojke. Zaista su nevjerojatne kad je riječ i o iznosima i o načinima na koji se usklađuje i rastu mirovine. Dakle, prema ukupnom godišnjem trošku isplate mirovina 2017. bilo je riječi o 4,97 milijardi eura, a planira se da bi 2025. taj iznos bio 7,11 milijardi eura, što znači da je rast, barem kad je riječ o isplatama, od 2017. do 2025. 43,12%. E pa sad, gospodine Hrelja, možete li nam objasniti činjenicu da to izgleda kao ogroman rast mirovina kad je riječ o ukupnom iznosu, a da umirovljenici taj rast ne osjećaju i zašto? U suštini, svi umirovljenici osjete taj rast. Međutim, njihove osnovice su različite. Njihova osnovica, odnosno je njihova zarađena mirovina, počiva na godinama staža i uplatama doprinosa. Jer bruto plaća iz koje se crpi doprinos definira kolika će mi biti ovaj mirovina kad odem u mirovinu. Naravno, ovisi jako puno i o godinama staža. Neko sa 30 ili sa 42 godine nikada nemaju istu mirovinu. Prema tome, različit je osjećaj kod različitih kategorija umirovljenika na ovo povećanje. Da to prevedemo na jednostavan jezik. Male mirovine i dalje ostaju jako male, a one veće proporcionalno tome i rastu. Da, i zadržava se otprilike ovaj sustav usklađivanja, zadržava vrijednost mirovine od prvog dana do zadnjeg dana, odnosno zadatak mu je zadržati tu kupovnu moć. Dakle, on nije... Mirovinski sustav je samo u dijelu predviđen u funkciji borbe protiv siromaštva, to je onoj zaštitnom dijelu da ne možeš imati manje od u ovom trenutku 77,64 kune ili nešto više od 10 eura po godini staža. To je ta zaštitna kategorija najniže mirovine. Međutim, ovo što se radi nije... je u funkciji zaštite kupovne moći mirovina i definiraju ga rast plaća, vezan je uz rast plaća, u suodnosu je i u suodnosu sa rastom potrošačkih cijena. Kad govorimo o usklađivanju ove godine, koliko bi ono trebalo biti i koliko bi ono trebalo biti u tom apsolutnom iznosu koji umirovljenici mogu očekivati? Mi imamo svake godine dva usklađivanja, dakle usklađuje se svakih 6 mjeseci. Ovo usklađivanje počinje sa 1. siječnja 2023. Isplata će biti u travnju za mirovinu od ožujka sa dva povećanja za prvi i drugi mjesec. Prema 11 poznatih pokazatelja od ukupno 12. Dakle, nedostaje samo podatak o prosječnoj plaći isplaćenoj u 12. mjesecu. Povećanje bi trebalo biti 5,44%. Dakle, usklađivanje mirovina i onda svak može računati na svoju mirovinu koliko to iznosi. Ovaj put je to usklađivanje, odnosno ta stopa usklađivanja zahvaljujući visokoj inflaciji, za razliku za prethodni period kad je recimo visoko usklađivanje od 6,18% uzrokovao eksplozivni rast plaća u prvoj polovici prošle godine. Neki ljudi kažu da je to loša formula, ta formula je bolja nego većina evropskih formula koje su 50-50, ova naša je 70-30 u korist većeg parametra, konkretno ovaj put u korist inflacije. Kad su rast plaća i troškovi života podjednaki, onda je svejedno koja je formula, ali kad postoji razlika između jednog i drugog parametra, onda je 70-30 bolja formula. Ako je formula bolja, ipak konačni izračun govori da je inflacija veća od povećanja penzija.
inflacija je veća, samo mi cijelo vrijeme govorimo o inflaciji na godišnjoj razini od 13%, a usklađivanja su šestomjesečna. Kumulativno, naravno, zaostaje za inflacijom, ali kumulativno je prošle godine inflacija bila prosječno neki između 12 i 13%, a usklađivanje je kumulativno bilo 9%. A recite mi, gospodine Hrelja, vrlo jednostavno pitanje. Zašto udio mirovina u odnosu na prosječnu plaću konstantno pada? A to vam mogu reći ispaću heretik prema većini naših umirovljenika koji misle da je formula kriva. Krivo je nešto drugo. Nama godišnje u sustav ulaze 1/4 najnižih mirovina. Najniže mirovine vuku prosječnu mirovinu prema dole. Zašto je to tako? Zato što ovih prošlih 30 godina smo imali puno perioda, a najmanje dobrih, isplaćivali su se neto plaće i sada imamo visoku stopu isplate neoporezivih iznosa plaća. Gotovo 2 prosječne plaće su neoporezive, što znači da nedostaje doprinosa. A ti doprinosi onog trenutka kad neko ide u mirovinu definiraju visinu njihove mirovine. Dakle, u cijeloj strukturi od nekih više od 280 tisuća najnižih mirovina svega su 2/3 tih mirovina pokrivene uplatom doprinosa, a ostalo se kompenzira iz državnog proračuna. Ne znači li to? I njihov veći broj vuče prosjek za dole. Drugo, ima još jedan detalj. Sve invalidske mirovine koje imaju, koje jesu nešto veće po godini staža, ali imaju malo staža, prosječno 23 godine staža, u 65. godini se ubacuju u starosne mirovine. Ta kategorija se nigdje u svijetu ne ubacuje ni u prosjek po stažu, ni u prosjek po mirovinama, jer je to zasebna zaštita. Zaštita u slučaju bolesti. I taj dio vuče te mirovine prema dole. Dakle, nedostatak staža i te niske mirovine u svakom slučaju ne daju da se približimo prosječnoj plaći. To će biti još teže ako bude, kao što je bilo prošlog proljeća, nedostatka radne snage i eksplozivnog rasta zbog potražnje prema radnoj snazi. To će dignuti prema radnicima, to će dignuti prosječne plaće, a mirovine će kaskati s ovom formulom, ali polako će i dalje zaostajati. No, u tu statistiku od početka ulaze niske mirovine. Postoji li bilo koji način da se to promijeni, jer čini mi se da je to jedan od temeljnih problema, a drugi je onda naravno pitanje uopće održivosti ovakvog mirovinskog sustava u sljedećih 10, 15 ili 20 godina? Gledajte, održivost mirovinskog sustava mora biti najprije odgovara na to pitanje, zato što se to radi o stečenom pravu i više desetljeća ulaganja u mirovinski sustav i država mora tu garantirati određenu razinu. Ali da budemo jasni, to zajedno znači da se manje sredstava prikuplja iz plaća, prihoda, poreza, a da veći dio mirovina zapravo se financira iz državnog proračuna. To je tako, ali o tome moraju voditi i radnički sindikati kad ugovaraju neoporezive isplate. Znate, mi smo jedna od rijetkih zemalja koja ima toliko visoke neoporezive isplate plaća. Idemo na jedan drugi. Drugdje se uredno plaćaju doprinosti i stvara se baza veće mirovine. Idemo na jedan drugi primjer koji je posebno zanimljiv ove godine, a riječ je o onom što se kolokvijalno naziva povlaštenim mirovinama ili mirovinama po posebnim propisima. Idemo pogledati kako to izgleda. Pripremili smo isto tako jednu vrlo zanimljivu grafiku o tome na koga se sve odnose mirovine po posebnim propisima koje rastu 10%. Dakle, svaki šesti umirovljenik ima mirovinu po posebnim propisima. Riječ je dakle otprilike od 184 tisuće korisnika. U krizi 2010. svi s više od 3500 kuna izgubili su tih 10% iznosa. Oko 96 tisuća korisnika dobit će sada tih 10% mirovine natrag. Među njima je 60 tisuća branitelja.
I mi smo izračunali, moram priznati da je to izračun samo na osnovu ovog podataka koje sada javno imamo, da bi time godišnji trošak mirovine porastao za 53,88 milijuna eura. Samo da podsjetim, to je otprilike iznos koji je zabilježen u rastu mirovina između 2022. i 2023. Dakle, koji iznosi negdje oko 500 milijuna eura. E pa sad, recite mi, zašto se u ovom trenutku išlo na to vraćanje, odnosno da se onima koji su imali mirovine po povlaštenim propisima, a riječ je o najvećim mirovinama u Hrvatskoj, sada tih 10% vrati. Znači li to da smo izašli iz krize, da se sada povlaštene mirovine ponovo vraćaju na puni iznos? Pa bilo bi i vrijeme reći da smo izašli iz krize, ako jesmo, jel? Ali je činjenica da među tim ljudima ima, dakle, taj zakon je vrlo loš zakon, jer je stvarao ne jednokratno uskraćivanje mirovine, jer i sada on je djelovao, iako donijet pre 13 godina, on je djelovao i kod ovog zadnjeg, i kod ovog bi usklađivanja, i kod ovog usklađivanja hoće djelovati. Naime, svako ko ima mirovinu po posebnim propisima, a to su i one radničke mirovine sa braniteljskim dodatkom, da se razumijemo, ako je neko prešao preko 3.500, onda mu je to cvaknuto. Ako je to 150 kuna više, onda mu je to spušteno. Samo da posjetimo, to je 2010. u vrijeme kada smo zapravo bili u vrhuncu krize. Vrhuncu krize za vrijeme Jadranke Kosor. Ja sam malo računao, ti ljudi, dakle, to je efekt koji se i danas događa po tom istom zakonu, što je s oproštenjem bez veze, jer 3500 kuna tada i 3500 kuna danas nakon 13 godina nije isto. Da bi taj zakon opstao, tih 3500 kuna treba isto tako indeksirati i ići gore. Dakle, ti ljudi, njima su zakonom utvrđene te mirovine po posebnim zakonima, po ZOMO plus posebni zakon. To je njihovo zakonsko pravo i njima je to zakonsko pravo uzeto, odnosno umanjeno za 10% ili ono što su prelazili preko, nije svima 10%, nego ono što su prelazili preko granice od 3.500 kuna. I oni su se naplaćali, po meni, nekih gotovo 800 milijuna eura su platili u 13 godina. Dakle, umanjena su njihova prava. Dobro. I sada je došao trenutak i odluka je politička da im se to politička odluka da im se vrati. Upravo to vas želim pitati, gospodine Hrelja, vi ste saborski zastupnik Hrvatske stranke umirovljenika. Možete li vi doći do podatka do kojeg novinari ili bilo ko u javnosti ne može doći, a to je kolika je najviša mirovina koja se u Hrvatskoj isplaćuje po tom takozvanom posebnom propisu ili povlaštenim mirovinama? Da, obična mirovina je limitirana na 3,8, ali i one su različite puta prosječna mirovina, ali i one su različite s obzirom na duljinu staža. Upravo vas to pitam. Dakle, druge nisu limitirane. Vi možete doći do podatka o prosječnim iznosima, ali dakle, zašto Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje ovoj javnosti ili na upit ne može dati podatak koliki je iznos, dakle ne ime, nego koliki je iznos najveće mirovine koja se isplaćuje po povlaštenim propisima u Hrvatskoj? Pa trebao bi, jer ni mirovina predsjednika Republike nije tajna, kao ni cijeli njegov život i sve skupa nije tajna, ni bivših predsjednika vlade, ni generala Hrvatske vojske ne bi trebala biti. Ne govorim imenom i prezimenom, ali postoje strukture koje se po meni mogu objaviti. Zašto se štiti, iznos te najviše mirovine po posebnim propisima u Hrvatskoj? One nisu limitirane. Dakle, nemaju bilo kakav limit. Da, nemaju limit, nisu ni dvostruko veće od najvećih, da se razumijemo. Ja sam nekad davno imao prilike te vidjeti, kad su prosječne mirovine bile negdje oko 2.500, bilo je ono par tisuća ljudi preko 10.000 kuna. Oprostite, prema podacima koje mi imamo sada, te
povlaštene mirovine mogu iznositi i više od 20.000 kuna. Da, govorimo o vremenima kad je bilo prosjek 2.500. Ne čini li vam se onda pravednije da se ovaj iznos od recimo 500 milijuna ili 53 milijuna eura raspodijelio na one koji imaju najniže mirovine u Hrvatskoj, umjesto da se sada za 10% ponovo povećava limit ili odnos onih koji imaju u ovom trenutku povlaštene ili najviše mirovine? Sami ste rekli da je to politička odluka. Zašto? Pa gledajte, jer im je nešto uzeto, jer ih je to pripadalo i to je takva odluka. Ja ne bih imao ništa protiv ovoga što vi govorite. Međutim, vi ako ćete riješiti ove koje u ovom trenutku, koji kad pređu 3.500 im nešto uzmu, morate riješiti sve. Jer u suprotnom, bilo ko ide sa tužbom na Ustavni sud da je zbog diskriminacije, zbog nejednakog postupanja, kompletan proces će pasti u vodu. Ja sam siguran da tih 10% bivšim saborskim zastupnicima ili predsjedniku Mesiću nije za glavu. To je sigurno. Ili bivšim članovima vlade. To je sigurno. Međutim, ne možete zakon poništiti, a da jednima ostavite, jednima ne ostavite. Ili ćete ga anulirati da ne postoji više i vratiti u prvobitno stanje, a poslije vidite šta možete napraviti. Da li ćete raditi dodatno preraspodjelu, da li ćete raditi neko novo. Zanima me za kraj, jeste li o tom pitanju povlaštenih mirovina osobno razgovarali sa resornim ministrom ili predsjednikom vlade? Koji je bio vaš stav? Pa uvijek razgovaramo. Moj stav je uvijek da to njima nije potrebno. Iznad određene visine. Nije potrebno davati više nego što objektivno treba. I međutim, to urediti je vrlo teško. Vrlo teško, jer jednom kad se pustio duh iz boce da postoje povlaštene mirovine, vi ne možete ni akademicima, ni ne znam, braniteljima, bilo kome reći to nije vaše ili to vas ne pripada. To je malo kompleksna materija da bi se tek tako moglo rezati. I ostavlja upravo, nažalost, ovake tragove. Vjerojatno bi taj, kad se ne bi bilo dogodilo ovo da kad neko pređe sada u ovom trenutku 3.500 kuna da mu se cvakne 150 ili 200 kuna, vjerojatno bi to bilo ostalo ovako. Međutim, iz tih motiva, jer je ovaj broj sve veći i veći, koji ulaze u redovnu mirovinu sa određenim braniteljskim stažem, stvara se pritisak da se to riješi. A da bi to riješili, morate riješiti sve u kompletu. Da je nepravično, je. Ja sam svoj dio napravio. Na moju inicijativu 2011. su ukinute saborske mirovine. Prema tome, ja više od toga ne mogu napraviti. Ustavni sud je opet rekao šta je rekao. I... Dobro. Hvala vam puno, gospodine Hrelja, na ovom razgovoru. Hvala vama.